potpuno smo apolitični i nismo vezani ni uz jednu stranku. Odlučni su u stožeru za obranu hrvatskoga Vukovara. Iz stožera poručuju i kako su za ćirilicu u Vukovaru krivi i HDZ i SDP. Točnije, svi koji su do sad upravljali Hrvatskom. Proglašavanjem Vukovara mjestom od posebnog pijeteta, sigurni su u stožeru, osigurat će i da u Vukovaru nikada ne zasvira srpska himna. Traže i da se ponovno u Vukovaru polaže prisega za polaznike vojnih škola, no i da se Ministarstvo branitelja preseli u grad na Dunavu. Mišljenja su da je pitanje ćirilice za većinu stranaka samo način kako prikupiti politički kapital za nadolazeće lokalne izbore. Kod spomen obilježja u blizini Nemetina, gdje se u kolovozu 1992. odigrala najveća razmjena ratnih zarobljenika, o tome se događaju ponovno govorilo, ali u sasvim drukčijem ozračju. Bivši logoraši okupili su se kod tog mjesta sa sadnicama cvijeća, ukrasnog drveća i alatima za vrt, i to u redovnoj aktivnosti održavanja ovog povijesnog mjesta. U razgovorima koje pritom vode neminovno se dotaknu i logorskih mučenja te trenutka razmjene, no uz bivše suborce sve ima i terapeutsko djelovanje. S vremenom ovo mjesto planiraju preoblikovati u mali park. Mlade će sadnice izrasti i ovo mjesto pružiti zaklon ne samo od sunca, nego i od zaborava. Kineski veleposlanik u Republici Hrvatskoj Shen Zhifei sa suradnicima posjetio je danas Osijek te na Ekonomskom fakultetu održao tribinu s temom kako poslovati s Kinom. Kina je s 1.300.000 stanovnika najmnogoljudnija zemlja svijeta koja pritom posljednjih godina bilježi stalan rast nacionalnog bruto dohotka i do 10% godišnje, a po čemu također prednjači u svjetskom gospodarstvu. Veleposlanik Kine istaknuo je kako je trgovinska razmjena s Hrvatskom proteklih nekoliko godina bila između 1,3 i 1,5 milijardu američkih dolara, što se svakako može i mora podići na mnogo višu razinu, posebice nakon 1. srpnja kada Hrvatska postane punopravna članica Europske unije s kojom Kina njeguje izvrsne odnose. Građani Beloga Manastira pod okriljem gradske uprave nakon 2012. po drugi su se puta priključili velikoj međunarodnoj akciji World Cleanup 2013 i globalnom pokretu Let's Do It. U belomanastirskom dijelu te nacionalne akcije pod nazivom Zelena čistka, jedan dan za čist okoliš, sudjelovalo je više stotina volontera, između ostalih i članovi brojnih ekoloških, kulturnih i drugih udruga. Akciji su se priključili i učenici osnovne škole Dr. Franjo Tuđman te srednjih škola, koji su prvenstveno čistili svoj zeleni okoliš. Osnovnoškolci su očistili školu i od nagomilanog informatičkog otpada. U splitskoj dvorani Gripe održano je prvenstvo Hrvatske u džudu za mlađe kadetski uzrast do 16. mlađe seniorski uzrast do 21. godine. U konkurenciji više stotina natjecatelja nastupili su članovi džudo kluba Osijek i Osječke mladosti. U kategoriji mlađih kadeta najbolji je rezultat ostvario Toni Čelan, član džudo kluba Osijek, koji u kategoriji do 38 kg osvojio brončanu medalju. Osječki mladostaši su na splitskom prvenstvu nastupili u obje dobne konkurencije. Među njima najbolji je plasman ostvario mlađi senior Hrvoje Kunčak, koji je u kategoriji do 66 kg zauzeo 7. mjesto. I prvi dan vikenda obilovat će suncem, posebice u Slavoniji. Puhaće slab do umjeren istočnjak i sjeveroistočnjak. Unutrašnja zemlja jutro će imati između 5 i 11, a danju će na kopnu biti malo svježije nego danas, većinom od 17 do 22 Celzijeva stupnja.